Kao što svi osjećujemo, kao što svi vidimo, inflacija je na rekordnoj razini. Ono što nas posebno zabrinjava u SDP-u je da je Hrvatska, nažalost, država, dakle to je u negativnom dijelu prvih pet po CPI indeksu ili po indeksu potrošačkih cijena. I ono što ja volim naglasiti je da inflacija ne pogađa svakog isto, jer upravo košarica hrane i košarica energetike udara najviše na najsiromašniju populaciju. Dakle, bilo u Hrvatskoj, bilo u Njemačkoj, bilo u Danskoj. I bojimo se, kao mi u SDP-u, mislim, to čak nije ni ona nekakva naša bojaznost, nego je zapravo činjenica da će nakon ove krize, dakle, bogatiji postati još bogatiji, a siromašniji siromašniji. Znači, vidite trend u Hrvatskoj da većina ljudi koji ima novaca pakira taj novac u nekretnine, dakle, da zapravo imobilizira imovinu. S druge strane, SDP je prije dva tjedna predstavio svoj program koji smo nazvali inflacijski štit, koji je htio potaknuti vladu, dakle, na hitne intervencije. Prije svega, kad pričamo o najugroženijima, to su umirovljenici. Dakle, tu smo tražili da se promijeni formula izračuna i obračuna mirovine, da se zapravo ukalkulira ovaj CP indeks, to je indeks potrošačkih cijena kao 100%-ni indeks, znači gdje bi onda mirovine rasle koliko raste zapravo potrošačka košarica. Drugo smo razgovarali o drugom problemu koji je sada jako izrazit, a to vam je zapravo u turističkom sektoru, po izvoznom sektoru u Hrvatskoj, gdje su vam cijene električne energije porasle 300-400%. I nažalost, što će se raditi, to će se prevaljivati na goste Jadrana. A znate da je u turizmu Hrvatska, Grčka, Španjolska, Portugal zapravo u vrlo, onako reći ću, korelativnom i konkurentskom odnosu. I bojimo se da bi to moglo također dovesti do nekih turbulencija na tržištu. Koji su naši prijedlozi bili? Dakle, osim promjene umirovljeničkog, reći ću, ovog indeksa, to je da se pokrene svojevrsna, reći ću, solarna ili fotonaponska revolucija, gdje trenutno u HEP-u dvije ili tri osobe rade na izdavanju tih papira, što znači da bi trebalo pojednostaviti procedure, ukinuti PDV i dati 25% besplatnih sredstava, dakle, za sve osobe u maritivnom dijelu Hrvatske koji žele ugraditi fotonaponske ćelije. Sa druge strane, i turizam, dakle, staviti onako na trenutno pijedestal, žele li mi to priznati ili ne priznajemo, to nam je 20% BDP-a. Dakle, staviti čisti status izvozne industrije i početi razmišljati zapravo pa nekim voucherima, da tako nazovemo, da se spriječi taj nezapamćeni rast električne energije. I ono što nas očekuje u utorak, po svim najavama, a pratimo i cijenu, reći ću, nafte na svjetskom tržištu, očekuje nas ponovno povećanje cijene goriva, dakle, tu još postoji prostor i u trošarinama, a ja ću isto reći, ne zazivam to, ali postoji prostor na razini Europske unije, znači da cijela Europska unija, zašto Hrvatska ne bi bila inicijator i predvodnik, zapravo promijene direktive i počne razmišljati i o manjem PDV-u na gorivo, dakle, u prirodnoj mjeri, da se olakša zapravo život građana. Hvala. Ministar financija je na sastanku ministara financija uopće se u Luksemburgu, ali nije bitno. I on jutros govori, ostalo je svega 20 lipa u tim trošarinama da se još smanji cijena goriva i još dodaje, vidjet ćemo, hoćemo li i kako ćemo reagirati. Pa ja ću ponoviti, to sam i rekao, da postoji mali prostor u trošarinama, ali ponavljam još jednom da na razini Europske unije PDV nije sveta krava. Dakle, u kriznim vremenima neke stvari koje su uobičajene više nisu uobičajene. Dakle, treba razmišljati i na način da se na razini svih zemalja članica Europske unije dozvoli, dakle, kroz inicijativu, kako su Španjolci i Portugalci uspjeli nekoliko svojih inicijativa što se tiče električne energije progurati kroz Europsku uniju, kažem, zašto ne bi Hrvatska i neke druge države privremeno počele razgovarati o smanjenju stope PDV-a. Znači, krizna su vremena, cijena goriva raste, nitko ne zna, apsolutno nitko ne zna kako i kada će to završiti. Dakle, ona treba djelovati proaktivno. Znači, ovu godinu, budimo iskreni, treba preživjeti, ekonomski preživjeti i učiniti sve, dakle, da, a u Hrvatskoj ima skoro 30% ljudi koji su vam u riziku od siromaštva, dakle, po podacima OECD-a i Svjetske banke, dakle, treba učiniti apsolutno sve, znači, da se zapravo tim ljudima omogući dostojanstveno preživljavanje. Kažem, namjerno proživljavanje. To je ključno. I tako treba djelovati aktivna i proaktivna vlada. Rekli ste, prije svega treba poraditi na mirovinama. Zbog čega mislite da toliko odbijaju vladajući ići u tom smjeru? Nešto sad napravili, ali ne ovo što bi zapravo bilo puno bolje rečeno.
Pa ne znam, mi smo bili kao SDP vrlo konstruktivni, dakle to je bio naš prijedlog, zapravo drugi paket nekakvih štita protiv inflacije, onaj inflation shield. I mislim da bi ta tema trebala biti na stolu. Mirovine u Hrvatskoj su ono, ako promatramo ponovo Europsku uniju, ispod daleko ispod prosjeka. A ostaje se pitanje, ako vama raste hrana 20%, energente 25%, znači inflacija više nije za tu najugroženiju skupinu 10%, nego vam je 20%. To ono što ja kažem, da će najranjiviji će imati inflaciju puno veću nego što imaju ljudi koji imaju iznad prosječna primanja u Republici Hrvatskoj. Dakle, treba u ovom trenutku biti sve na stolu. I jednom ono, da tako kažu, mudrom ekonomskom politikom, dakle, napraviti najbolje benefite za građane. Ovu godinu dok se, dakle, ne završe dva svjetska ona turbulentna problema, to je rat u Ukrajini i jednostavno blokada ovih dobavnih lanaca. Treba li HNB na neki način reagirati ili pustiti sad? HNB vam ne može se trenutno ništa reagirati jer smo već prije dvije godine ušli u zapravo cijeli taj sistem pripreme, da objasnim laički, za ulazak u eurozonu. Dakle, što nam je čak bilo i korisno u prvom trenutku od COVID-a, smo imali veća sredstva na raspolaganju od EU-a, a isto tako nismo trebali trošiti u tom dijelu naše devizne rezerve. Trenutno je monetarna politika također na stolu Europske centralne banke. A ono što je dobro, da će guverner, dakle, za par mjeseci, 6-7 mjeseci, imati jednaki glas kao što imaju i drugi. Što nam u drugim europskim institucijama nije slučaj, zbog veličine vam govorim. Znači, tu također se zapravo može status blok država, dakle, koje ne zagovaraju, koje neće zagovarati štednju. Jer će na štednja ponovo ubiti. Dakle, to trebamo izbjeći. Kao što je štednja ubila Grčku, dakle, ja se bojim da opet ne prevladaju nekakvi jastrebovi, a jastrebovi postoje u bordu guvernera Europske centralne banke koje se zalažu za drastično povećanje kamatne stope i koje se opet zalažu za politiku štednje, ali će štednja ubiti sve. Dakle, to treba jednostavno da zaključim preživjeti. Zašto li idući tjedan nema zasjedanja Sabora? Ste bi bili na tom predsjedništvu kad se odlučivao? Pa znate da vam to o tome zapravo donosi odluku vladajuće većine. Dakle, to je, nemojte se ljuditi, to je isključivo pitanje za gospodina Gordana Jandrokovića i vladajuće većine. Dakle, nemam informacije o tome. Koliko je vas iz SDP-a jutros u Saboru? Pa ja mislim da nas je oko 6, evo točno 6, tim da su neke naše kolege na terenu. 13, jel? Da, dakle, neke naše kolege su na terenu, neki su u Istri, na primjer predsjednik stranke također ima neku, da tako kažem, ima preskonferenciju, zapravo ima rad. Dakle, mi smo se dogovorili kao SDP, tko će danas biti prisutan u Saboru, a tko ima zapravo terenskog posla. A za druge političke stranke ne znam da trebate njih pitati. I još samo za kraj, što se mene barem tiče, jeste dobili HDZ-ov prijedlog oko izmjena Ustava za referendum napismeno? Ne, to kolega Bauk pregovara, ja mislim ti pregovori su tek počeli. Isto tako, mi, ako ste primijetili, mi smo pustili nekakvu našu stranačku javnu raspravu, dakle, jedan također prijedlog koji je nama bitan, koji možda, ajde sad, ne stavljamo ga na pijedestal zbog inflatornih problema, a to vam je prijedlog novih izbornih jedinica, jer ja osobno smatram kao makroekonomista da vi nemate stabilnu makroekonomiju ako nemate stabilnu političku situaciju. Dakle, mi smo se, da tako kažemo, korelirali sa našom regionalnom politikom, gdje se zalažemo za manji broj općina, gradova i županija i upravo su te izborne jedinice koje smo mi predložili, možda, da tako kažemo, stvari rasprave kako bi Hrvatska se trebala teritorijalno preustrojiti. Dakle, bez jedne stabilnosti političke, bez ovih devijacija koje postoje, dakle, nemate ni ekonomski rast ni razvoj. Kad ste rekli ovu rečenicu stabilna, ne mogu vas sad isetirati, kako ste rekli? Da nema... Znači, bez stabilne političke situacije, dakle, nema to vam je ono... Nema ekonomski stabilnosti, to Andrej Plenković cijelo vrijeme govori. Ko? Andrej Plenković to cijelo vrijeme govori. Ali znate što vas hoću pitati? Ne znam. Slovenija je primjer političke nestabilnosti već ne znam koliko godina, zašto ali, ta zemlja toliko ispred nas? Ali ne zbog, ali zbog kakve političke nestabilnosti? Dakle, znači, oni mijenjaju vladu... Vidite to. Dakle, Belgija nije imala vladu 475 dana, ali ima drugačiji teritorijalni ustroj i institucije funkcioniraju. Dakle, koji je interes građana Hrvatske? Ja ću reći iskreno, ne znam što sam SDP-a, da dva ciklusa izborna HDZ nije na vlasti. Zašto? Da se proluftaju, profiltriraju institucije i da imate normalan politički ustroj, da država može funkcionirati čak i ako se ne zabere vlada. To su dvije velike razlike. Morate osvojiti vlast. Molim? Morate osvojiti vlast da bi se... Pa kažem, da, kažem, pa nisam rekao da pa, nemam tank doma u dvorištu, baš nisam u Zajeru da sjedim na tenke, da sjedim sa tenkom rušiti vlast. Hvala vam lijepo.